U Širokom Brijegu održan je veliki mirni prosvjed građana. Više od 10.000 ljudi izrazilo je nezadovoljstvo načinom na koji je javnosti predstavljen nedjeljni navijački incident. Tada je poginuo 24-godišnji mladić iz Sarajeva, a sve je poprimilo političku dimenziju. Uključujemo Andriju Jarka. Andrija, pratio si skup u Širokome. Koje su poruke? Pa građani Širokog Brijega i danas su ponovili da ni na koji način nisu izazivali nedjeljne nerede, nego da su upravo oni žrtve dobro smišljenog huliganskog napada. Moram reći, evo ekipa Nove TV već je 5 dana ovdje u Širokom Brijegu i ta ljutnja, bijes, ogorčenje, ne da se ne smiruju, nego čini mi se da svaki dan konstantno i raste. Građani Širokog Brijega ljudi su napojeni na dio BH Medija, za koji kaže da su svojim jednostranim izvještavanjem u ovom slučaju dodatno podignuli tenzije. Isto tako ljuti su i na veliku većinu hrvatskih političara. Za njih tvrde da se nisu ni usudili niti komentirati ovaj slučaj, a kamoli da su bilo što poduzeli. 3 su govornika danas ovdje bili, svi su izrazili sućut obitelji ubijenog Vedrana Puljića, međutim rekli su da se Široki Brijeg ne može dovoditi u kontekst huliganizma i navijačkih nereda, jer ovdje već godinama dolaze košarkaški i nogometne momčadi iz cijele Europe, a nikad nije zabilježen niti najmanji mogući incident. Među više od 10.000 prosvjednika ovdje na Središnjem trgu u Širokom Brijegu bili su i predstavnici većine navijačkih skupina iz Hrvatske, koji su na taj način došli izraziti svoju potporu. Evo atmosfere. Slijevale su se tisuće navijača iz ulice Širokog Brijega. Prosvjednici, većinom iznimno mladi, došli su s jasnim porukama. Treba im dokazati da smo mi glavni, a ne oni. I da nema huligana, nego smo mi tu navijači glavni. Da ne damo na sebe. I ako treba, opet će se gusta magla spustiti. Da se pokaže da je šta je Široki Brijeg, da je to miroljubiv grad, slobodan grad i da mi nismo ništa izazvali nikakve nerede, nego su došli huligani napraviti nerede. Jedna velika činjenica da je hrvatski narod ugrožen i ovo jedinstvo pokazuje trebaju neke promjene. Napadnuti smo u našem gradu, naši ljudi, mora se nešto promijeniti. Federacija je protiv Hrvata. Nemamo svojih medija, ovo je način da kažemo što mislimo, čulo se danas u Širokom. Jer na našoj strani je istina, a ta istina je da je naš mali grad tog dana bio uvučen u sukob kojeg nitko što nije tražio niti je htio. Naš jedini grijeh je što smo stali u obranu svoga grada pred rušilačkim napadom hordi iz Sarajeva i obranili ga. Gorak okus u ustima ostaje zbog tragičnog gubitka mladog života. Huliganski pohod navijača Sarajeva zvanih Horde zla bio je, kažu, tek prva tragedija. Druga tragedija se desila odmah u Sarajevu na povratku tih huligana. Kad su od pojedini, odnosno od većine sarajevskih medija, ne od građana Sarajeva, gospodo, već od većine sarajevskih medija dočekani ko heroji. Danima su, tvrde po medijima, bili prikazivani kao divljaci, a onda su i pojedini dužnosnici federacije stali na stranu huligana. Zbog toga s prosvjeda zahtijevaju neopozivu ostavku izvršnog direktora programa Federalne televizije Zvonimira Jukića i potpredsjednika federacije Mirsada Kebe. Šta nam gospodin Kebo s ovim poručuje? Nedvosmisleno nam poručuje da političke elite u Sarajevu podržavaju ove huligane i da ih koriste u svoje političke svrhe. Prosvjednici su uputili zahtjev za poštenom istragom, uz kažnjavanje svih onih koji su doveli do nereda i gubitka života, pronalazak odgovornih za ranjavanje i napad na Željka Zadru, ali i povlačenje svih optužbi prema Širokobriježanima koji su bez dokaza prokazani ili već osuđeni. Andrija, kako napreduje policijska istraga? Pa ta istraga čini mi se ključ svega i što bolje da ona čim prije završi, jer će tako se stati na krajnim brojnim nagađanjima i špekulacijama. Ovdje se sve glasnije nagađa i govori o tome tko je u stvari pucao na nesretnog navijača. Sve dvojbe trebala bi riješiti struka. Naime, 44 službena policijska pištolja poslana su na balističko vještačenje koje će nepogrešivo i neprijeporno istvrditi iz kojih od njih je upućen i smrtonosni hitac i čini mi se, kažem, da će tada se ove silne tenzije naglo smanjiti. Andrija Jarak javio se iz Širokog Brijega.